poštovani sekretari, načelnici, direktori javnih preduzeća, važni predstavnici mjesnih zajednica, želim vas pozdravim u ime Skupštine opštine Budva. Imam neizmjerno zadovoljstvo, ali još veću odgovornost da vas dočekam, pozdravim u Petrovačku. Mjestu u kome su petrovački komunisti prije tačno 10 decenija zapalili oslobodilački plamen koji se kasnije pretvorio u 13. julsku buktu. Posebna je čast govoriti povodom dana oslobođenja Budve i punih 76 godina mira koji dugujemo junačkim partizanskim odredima i tekovinama narodno-oslobodilačke borbe. Sa ovog mjesta je uvijek naročito teško držati govor. Sa jedne strane je zato što se obraćam pred vama, potomcima vanvremenskih slobodarskih ljudi, čija djela je teško iskazati bilo kakvim riječima, ali je sa druge strane jednako lako jer su ta ista djela najbolja moguća inspiracija. Novi naših predaka o slobodi, jednakost i bratstvo učinili su najveću prepreku širenju ideje fašizma na ovim prostorima. Svjesni da je bolje poginuti u borbi za slobodu, nego robovati cijelog života, svojim životom upisali su zlatnim slovima u istoriju antifašističkog pokreta. Njihova borba nas obavezuje da u ovim smutnim vremenima prekrajanja istorije i ponovne revitalizacije fašističkih ideja stalno i na svakom mjestu govorimo o kobnim posljedicama tih ideologija kojima je prošlost uvijek zamjena za budućnost. Kao što su i naši preci uvijek birali tešku borbu za slobodu umjesto mirnog i sigurnog ropstva, tako i danas je važno da mi, njihovi potomci, uvijek biramo slobodu i mir, jer samo tako možemo graditi sigurnu budućnost našeg društva.